da će prvenstveno nastojati afirmisati kreativnost i podržati ideje svojih članova, Udruženje mladih Stari grad Ostrožac najavilo je prilikom samog formiranja, a dokazalo u nekoliko uspješno organiziranih projekata. Među njima je i podrška Elmedini Burzić, studentici Pedagoškog fakulteta, prilikom izdavanja njene druge knjige, krunisana i promocijom u Cazinskom domu kulture. Sabina Muranović, predsjednica udruženja. Mi smo večeras organizovali promociju knjige naše članice Elmedine Burzić. Već ćete biti upoznati, to je njena druga knjiga, knjiga se zove Božićni amanet. Sponzori smo od samog početka pisanja njene knjige sve do danas do izdavanja knjige. Knjiga Bosni u Amanete drugo je objavljeno djelo mlade Elmedine Burzić. Za razliku od prve knjige, ova je isključivo rodoljubivog sadržaja. Elmedina kaže kako i u ovoj knjizi dominira ljubav, ali ovaj put je to ljubav prema domovini. Iskreno se nada da će svi koji posvete ovoj knjizi bar dijelić svoje pažnje, u njoj prepoznati dio sebe, jer, kako kaže, svi smo mi svjedoci bolne prošlosti BiH. Knjiga Bosni u Amanet je spoj poezije i proze. U njoj sam sabrala svoje sjećanje na djetinjstvo, na ratni period u kojem sam ujedno i odrastala i čiji smo svjedok općenito svi. Ovu knjigu prvenstveno sam posvetila prošlosti svoje države, svim majkama šehida, kao i onima koji su se borili za našu slobodu. Osim udruženja mladih Stari grad Ostrožac, izlazak knjige Bosni u Amanet podržali su i načelnik općine Cazin Ermin Ogrešević te nekoliko preduzeća. Promocija knjige obogaćena je kulturno-umjetničkim programom, a koji su izveli članovi kulturno-umjetničkog društva Stari grad Ostrožac.